Dobar dan i dobrodošli. Ja sam Ivica Penić iz Grow Up Academy. Kao agencija bavimo se malo većim klijentima i pomažemo im da se promoviraju i prodavaju preko interneta, odnosno društvenih mreža. U sklopu Marketing Classroom programa fokusirani smo na male i srednje privatne poduzetnike jer im želimo pokazati neke ideje, savjete, alate, podijeliti naša iskustva kako bi vam pomogli da sami radite svoju promociju jer vjerujemo da M što vi najbolje znate koji su problemi na tržištu, em što vi najbolje znate kako možete riješiti te proizvode, odnosno te probleme svojim proizvodima, M što imate puno emocija uključeno u svoj posao, a one su važne za uspješnu promociju, odnosno prodaju preko društvenih mreža. U sklopu našeg programa Marketing Classroom smo napravili nešto što zovemo besplatna marketing strategija, gdje ćemo u sljedećih 15 minuta analizirati stranice pregledat što radite, dat nekve savjete koje vam možda mogu biti korisni da unaprijedite svoje poslovanje. Ukoliko to želite, imamo opciju koja se zove marketing sistem u osnovnoj naprednoj i prilagođenoj verziji gdje mi izgradimo vaš promotivno prodajni sistem, automatizaciju, ovisno od opcije koju odaberete. Optimiziramo Testiramo, prilagodimo, sve to snimimo i damo vam na korištenje kako ne bi morali dalje plaćati agenciju, nego možete sami voditi svoj biznis. E sad, to ovisi od modela do modela. Jedna prijava koja nam je stigla iz Makedonije, ima nekoliko verzija proizvoda, istog proizvoda. Nisam baš siguran što osjećam prema tome, ali evo, ću reći kroz ovaj video. Radi se o samat patosnice za oni su kako sam shvatio, proizvođači a, ovih patosnica za automobila i ja neću ovdje komentirati web stranicu nisam siguran kako će ovo izgledati baš na mobitelu računajte da preko 85% ljudi u Makedoniji koristi društvene mreže na mobitelu i web kupuje preko mobitela preko 80% preko 90% plaća po uzećima, ne karticu. Ja ću gledati ovdje da li imamo piksel postavljeno, da li pratimo dešavanje na stranici. I ovdje mi pokazuju da imaju dva piksela, to mi govori da su imali agenciju koju su radili pa je tu postavljeno. Ko šta prati, kako prati, o tom potom, ako, htje, ako žele razgovarati o tome. Uglavnom, na osnovu ovih piksela, ja ću sad malo proći po stranici, da vidimo šta mi imamo ovdje. I ja kažem, sporedi, lista na želja, moj profil, malo se slabo, i, i, i sad ovo je vjerojatno zato što sam ja već to klikao, ajde da vidimo. A evo ga, ok, super. Znači sad ja biram tu proizvode i stvarno moram pogledati kako će to izgledati na telefon. A recimo mene zanima gumeni i mene zanima za Audi, ajde model, nije bitno koji je, ajde godina koju mi daju, ovo mi se sviđa, ovo mi je ok. Ne reset, krivo sam kliknuo. I sad su mi dali tu nekakav proizvod i ja bih volio da imam tu neka button da znam, pošto ljudi će se zbuniti, ne znaju da trebaju kliknuti na naziv. I sad meni Pixel kaže još uvijek da sam view content, ok. Ok. Ok, to znači da prati pregled sadržaja. Dobro, kaže da ima na zaliha, ja ću reći da to želim kupit. I šta se sad dogodilo? A to čart. Dakle, ok, to je dodaje to čart, možda bi trebalo promijeniti ovdje ime da nije dodaje tu čart, nego da nije kupi, nego dodaje u košarka. E sad gledajte ovo, imamo ovdje pregledaj košarki, košarki, košnička, imamo ovdje, nije i baš lagano vidljivo. Ali ako ja kliknem ovdje kupi, vrlo je vjerojatno da će ga ponovo dodati tu. Dakle, da, a dakle dodao ga je dva puta sada. Ali ok, ajde vidimo šta ima u toj košnički I vraća me sad, očito je to kart, očito je ovo nekav WooCommerce ili nešto koje je poseban sistem za plaćanje koji ima svoj pikseli, vratili smo se opet na PageView. A Dobro, da vidimo, ok, ajde obnovi zato što sam smanjio proizvod. Imamo kupon SMD10, ajde da vidimo da li će mi dati. Dobro, čini mi se da ne radi kupo da ista cijena bila. A kodot nije, nije apliciran, a eksparsiju juli 31. još nije ovo prošlo, znači to ne radi kako treba. Ok, i sad kaže, dobro, ajde, dostavi mi, ajde, neće, plati. I checkout je mi je sad to stavio. Dobro, sad ja imam tu ispuniti nekakve svoje podatke. Plati so kartička, plismet, payment store, name, znači ovo ne radi. Očito da ne radi. Dobro. I gledajte, ovdje je problem. Ako kaže platina vrata, još uvijek sam tu, ako kažem platina vrata, onda ne možemo pratiti tu naružbu 100%, ne znamo da je plaćeno. A, ne vidim da je verifikovan je trgovac, samo ne vidim koji su sistemi za plaćanje. Ne da probam ja brzinski to sad posložit. Dobro, dobro, dobro. Kreira, ajde kreira. Nemam zabilež, zabeležku. Plati so kartička. Završi je naružba. Da vidimo da li radi to. I taj piksel bi trebao sada redirect payment page. Međutim nije. Kaj redirect payment page. ali mi ne vrti. A, zašto troši vrijeme ovdje? Dakle što je ovo tipični e-shop. Iako je u Makedoniji, iako navike potrošača nisu da plaćaju online, ja želim pogledati da li je moguće napraviti ovdje nešto zove konvržan kampanja, gdje ćete pustiti ljudima da pretražuju proizvode, pustiti ljudima da traže, da kupuju, da naručuju i platiti samo one koji naručuju. Očito nešto ovdje nije kako treba, pošto mi kaže redirecting to payment page, a taj se redirekcija ne događa. Da li možda zato što je meni uključeno ovdje pop-up? Nije. Da nema neka pop-up plaćanja ili nešto, ne bi smjelo biti kod mene to uključeno. Uglavnom, ne znam što se dešava ovdje, pravo da vam kažem. Ajde, prvamo refresh to malo. Ako kažem plati na vrata, sad će mi dostaviti ovo na vrata i traži da platim, s obzirom da sam ja u Makedoniji. Uh, mislim da bi trebalo pregledati ovu stranicu kvalitetnije u backendu, dakle tamo gdje je napravljena, kako bi imalo smisla i šta drugo da kažem. Znači, uh, stranicu po navikama ljudi. Dakle, 80 plus posto gleda s mobitela, 80 plus posto ne plaća karticom nego pouzećem. Ovdje govorimo o, o ciframa, čini mi se od 25, 35, 40 eura. I nemam problem da se koristi web stranica s tim da bi se trebalo osim samo, ako što vidim da je ovo browser samo. Vidim samo da se koristi a, pixel. <laughs> Treba dodati conversion eventu. Ne znam u kojem je builderu napravljena. Stranica, ali eto ako gleda taj ko mi je to poslao, nek mi se javi pa možemo pomoći oko toga. Da vidimo što se tiče sadržaja. Na Facebook stranici su tu 60.000 fanova svaka čast. Dakle, dobro napravljena. Imamo isključivo samo svoje reklame, plus imamo preporuke. Ja ove preporuke ne bi stavio uh, kao post, ja bih ih držao kao storiju. Vidio sam, ima stotinjak preporuka, lijepo napravljene storije koji se konstantno vrte, mogu biti izuzetno korisni. Uh, ok, ovo su sad tipične reklame, da ja vidim šta se u Ads Library radi. Da vidimo kakve reklame puštaju koji tip reklama. Da vidim da li možda radi i vani. Ok, puno reklama, aktivni. Uh, šta kaže, Ditos? šta je poziv, shop now. Shop now, da vidimo gdje to ide. Da li ide na konkretan proizvod? Da, ovo ide na stranicu direktno. Ovo isto ide na stranicu direktno, ja ne bi tako radio. Uh, send message smo imali kampanje. Send message. Ovo će isto biti shop now. Send message, send message, send message, send message. Shop now. Ok, znači kombinacija između. Neko bi htio na web da ide prodaja, ali zna gdje živi pa zna i da ne ide baš tamo prodaja na webu. A, što se tiče sadržaja ja bi ovdje povećao količinu sadržaja prikazao bi određene procese proizvodnje ako se, pro, ako se proizvodi ako sam dobro shvatio pokazao bi ove tepihe uživo ne ovako, ne ovako postavljene i a, dizajnirane bolje oni izgledaju a, počeo bi se kategorizira prema automobilima Složio nekoliko railova videa kako se vade stari, stavljaju novi i kako dobro izgledaju. To sve možete napraviti bez ikakvih problema. Dobro. Na Instagramu isto, u highlightima nema puno toga. Order now, je samo prodaja. ljudi, jedna stvar. Dakle, nikoga ne zanima tepih u auto. Ali ga zanima auto. I ako na stranicama pričate o automobilima, o onome što vlasnici automobila žele znat, što se tiče uređivanja njihovih automobila, onda će doći do tepiha. Ne možete fokusirati svoje, ne možete fokusirati svoju cijelu komunikaciju na to da vi, šta vi imate i šta nudite. Morate pokazati kako to što vi nudite se uklapa u njihove živote. Realno ja imam auto staro pet godina, nikad tepih nisam promijenio, nisam ni razmišljao o tome, operem ga i toliko. Međutim, da mi neko privuče pozorno sa automobilima, sa nevam pojma, da mi pokaže neke opcije da ja znam da mogu napraviti neku razliku sa 30-40 eura tepiha sa logom ili sa personalizacijom ili tako dalje, usput mi je palo na pamet naručit ću sebi vrlo vjerojatno sa našim Groap logom ako mogu dobiti jer vidio sam u konfiguratoru kaže da se mogu naručiti sa logom sa da li automobilskim ili, ili nešto što je personalizirano ne znam ama interesantno je. Li tako tako da u tom smjeru dajte malo savjeta dajte malo sadržaja dajte malo atraktivnijeg sadržaja na stranici da vas ljudi i prate da ljudi gledaju da, da, da ne dođu kupe i zaboravi vas što se tiče a, samih reklama ja bi se igrao ovdje na nekoliko polja Dakle, nekoliko polja prvo i osnovno bi napravio Nije to evo dakle prvo i osnovno bi napravio jednu trefik reklamu Dakle, trefik reklama pokazuje deset tipova deset razloga deset benefita korištenja vaših uh, patosnica ili kako se zove tepiha i pustio bi taj promet na web stranici. Evo ovdje imate promjer baš u Makedoniji. Za 366 eura imamo 46 skoro tisuća dolaza na stranicu. Što znači i 100 tisuća ljudi je vidjelo to 7 puta. Dakle, ovo je jedna dajnamik kampanja koja ima 10 slika, pet opisa, pet naslova, tri poziva na akciju, 750 verzije. I ta kompletna reklama Konstantno, kontinuirano, lagano, sa 5 eura dnevno. Sa 5 eura dnevno, ona kontinuirano dovodi ljude na stranicu. Ti ljudi na stranici nešto klikaju, nešto rade. Otvorit ću sada i svoj event menadžer da vam pokažem što se tu točno događa. Samo da vidimo da pratite šta se događa na stranici, ne samo vi, nego pratiti Facebook algoritam i na osnovu tog ponašanja Facebook algoritam uh, će, vam, uh, će vam pokazati u retargetingu i drugim ljudima koji su, uh, koji su tu. Samo sekundu, evo recimo, evo tu je neka primjer, posljednji, neću pokazati baš puno. Gle, evo vidite, page view, 14.000 ljudi, view kategorije, posebne kategorije, 6 300. Uh, view content, sadržaj, nišije check out, dakle 480 ljudi, add to cart, 100 ljudi, purchase, 8, ovdje govorimo upravo to o Makedoniji, uh, koje šta, pogledajte, 480 ljudi je dodalo, uh, započelo proces kupnje, završilo samo 8, jer je mali broj ljudi koji plaća preko, uh, koji plaća preko, preko weba ali pratili bi što se tu događa i na osnovu tih događanja retargetirali sa drugim stvarima. Ja bi možda napravio posebno, ne znam, koji je top 5 automobila ili marki u, u Makedoniji. Ne znam, Mercedes, BMW, Audi, Volkswagen, Opel, šta znam, Toyota, šta znam. I napravio bi posebno reklame za njih. Napr. Jer jako vidim da, ne znam, tepisi sa logo Mercedesa ili ne znam ben koji meni odgovara to će mi prije privući pozornost nego da vidim samo tepih za auto koji ti želiš tako da što se tiče uh, trefi kampanje generalno zašto personalizirani tepisi zašto gumeni, zašto mijenjanje zašto ovo ono i vodite ljude na stranicu 5 eura mjesečno, 5 eura dnevno to je 150 eura mjesečno u Makedoniji za te pare ćete dovesti 10.000 ljudi na stranicu. I kroz godinu dana to će biti 100.000 ljudi koji će vidjeti vašu stranicu, vaš brend i ostaviti vam puno, puno, puno podataka na Pixel eventu, a onda ćete se i više potruditi da pratite sve što treba na tom Pixel eventu. S druge strane, vidio sam send message kampanje, ja se ne bi radio send message kampanje u ovom slučaju, ja bi radio, osim ako je to konkretno, znači set tepisa za Audi A5, po toj cijeni, samo to i samo zato i samo je ta ponuda može imati smisla. Međutim, ono što dodatno vama treba je da vas ljudi prepoznaju. Vjerujem 60.000 fanova da vas ljudi već poznaju. Međutim, ja bih napravio opet jednu, ja bih napravio Avernes kampanju, Avernes Rich kampanju, opet jednu dugoročnu. Ovdje su te slike, dakle ovo je 10, na primjer, 10 proizvoda, 10 razloga zašto je neko kupio od vas. Ovo su rilovi. Rilovi pokazuju a, primjere. Audi, Mercedes, Volkswagen, šta znam. Dakle, primjere, promjena, kratko, 15, centi, 15 sekundi otvori, vidi se da je Mercedes, uđe u Mercedes, izvadi tepih i stavi vaše nove. Video priča, video priča je malo duže. Video priča pokazuje o problemima i rješenjima. Ovdje je 10 videa, 10 rilova, 10 slika. Pogledajte, za 43 eura došli smo do 173 tisuće akaunta. 173 tisuće ljudi, 330 tisuća puta je gledalo taj naš sadržaj. I ovdje se stvara osjećaj brenda, zato što ovaj sadržaj, većina ovoga sadržaja Rilovi, idu kao story, idu kao Reels i to ljudi gledaju tek tako. Znači kad neko dođe, uzme, izbaci tepihe, vrati druge, snimi kako to izgleda, super i tako dalje. Dakle, ovdje će na kraju biti 14 AC to i ovdje stavljamo atribuciju 1 prema 3, a na kraju će biti 1 prema 7. I to je branding kampanja. E sad, sljedeća stvar koja vama treba je tu puno interakcije sa potencijalnim kupcima i u tom slučaju ja razmišljam o dvije različite kampanje. Ili je ta kampanja, a, samo da vidim što sam izašao, Gled, ili je ta kampanja lead generation, gle, pokazujete ljudima pokazujete ljudima što radite, evo recimo jedan primjer. Ču ja ga jedan primjer. Euro 75 nas košta po lidu, 270 lidova je došlo. Taj pokazujete ljudima a ko ste, što ste, što radite, deset slika, pet opisa, pet naslova, tri poziva na akciju, 750 verzija reklame. Formular, ko ste vi, što radite, na koji način radite, šta su osnovne karakteristike, kakva vam je ponuda, što nudite, šta kažu drugi o vama. I onda if this then da da li planirate promjenu tepiha u autu sljedeći 30 dana, da ne. Ako kaže ne, izbaci ga vanka, reci lajka je našu stranicu, nije za tebe. Ako kaže da, onda ulazimo dalje, koji je automobil i tako dalje, tako dalje, i onda možete <laughs> komunicirati s njima. Svi oni završavaju u meta lead Center, gdje onda imate njihove podatke. Evo dok ja pričam s vama, stigla je Brankica. Studio Kovačević i vidjet ćete ko su ti ljudi, šta su vam rekli, na koji način i možete označiti da li su vam oni interesantni uh, ili nisu. I na osnovu toga dobit ćete njihove podatke, njihove mailove. Ono što je cool je što im možete uputiti da naprave ono što vi želite uh, nakon što se prijave. Imate liste, imate mailove, imate brojeve mobitela onoga trenutka kad se neko prijavi, pa makar se to dogodilo evo i u četiri ujutro ili šest i šestnest ujutro, kaže zatraži besplatnu strategiju. U vašem slučaju će biti klikni ovaj link i a, provjeri naruči preko weba ili nazovi nas na ovaj broj telefona ili recimo u ovom slučaju hvala za interes, kontaktirat ćemo vas sutra između 10 i 14 sati. Zavisi od toga koliko imate novaca, koliko imate volje, koliko koliko vam treba, koliko imate prodavača, da li možete komunicirati, odnosno funkcionirati u tom smislu. Jer što je fora? Fora je kad imate akcije, ako imate podatke od svojih potencijalnih kupaca, posebno krajnih kupaca koji ne reagiraju dobro na mail, možete im uvijek poslati SMS, SMS se otvara 80 plus puta, posto, imate link i uvijek možete reći posebna akcija na našoj stranici ili recimo vidio sam tu da ima kupon, dakle možete im poslati kupon kroz SMS i reći klikni link iskoristi kupon i uštedi 10% na na novim tvojim tepisima. Ključno je ovdje da imate baze ljudi, odnosno da imate ljude koji su pokazali interes, da s njima možete kontaktirati naknadno, jer što više njih klikne u Lintor lead, lead forma, што више нив погледа рейл, што више нив оде на веб страница, тоа ќе Facebook знат боље кои су ваши потенцијални купци и тоа ќе имате имат боље таргетирање. Со обзиром да радите на малом релативно тржишту Македонија, ако не радите ван, а, број луѓи кои ту може нешто купити е мањи од 800.000. Ја би рекао и мањи од 800.000 и врло брзо ќе те поста препознатлив бренд, I onda kad nekom treba tepih, razmišlja o tepihu ili želi kupiti tepih, će sigurno kontaktirati vas. S druge strane, ako ste proizvođač, kako sam dobro shvatio, isto tako tražite vaše distributere. To znači da možete kampanje podijeliti po regijama, kako vama odgovara, ne znam točno gdje ste, ali zapadna, istočna, južna, Skoplje podijeljeno, nemam pojma. Možete posebno napraviti targete i ista ova lead generation kampanja samo sa benefitima za, za, distributere. I kad se distributer prijavi, opet ćete ga pitati da li već nešto zna, da li je prodavo, da li mu je poznato. Na kraju ćete dobiti kontakt, dobit ćete interes, dobit ćete broj telefona da možete razgovarati s nekim ko može biti distributer vaših proizvoda u svojoj regiji ako radite nešto tako. Ja nisam uvjeren da e-shop, standardni e-shop koji koji će neko platiti preko interneta, odnosno preko kartice na vašoj stranici i čekati dostavu da će funkcionirat. Koliko znam, klikni jedi, sam dobar s njima. Ja sam rijedak, rijedak slučaj koji ima stavljan karticu, a oni su se igrali evo već godinu dana sa vizom, gdje su rekli da sačuvaj svoju vizu karticu i imaš to denara popusta, toliko otprilike prilike dostava, pa onda me ništa ne košta jer ja plaćam tako. Makar svaki put dostavljači čude da je neko plati online. U svakom slučaju, web, trebalo bi vidjeti kako radi na mobitelu, piksel je postavljen, nešto prati, šta točno i koliko prati bi trebalo pregledati, vidim da nema konvržani venata kako treba, poseban je šop koji posebno prati šop, a to ste primijetili kad izađem iz naružbe košare pa uđem u košaricu, da me vrati na page, na page view, Uh, gledam da ste imali send message, shop now, napravite jednu kontinuiranu trafik reklamu, ne reklamu, vodite ljude na web da ljudi vide šta imate, ko ste što radite, napravite jednu kontinuiranu awareness reklamu sa više acetova koje demonstriraju ko ste vaši proizvodi, koji pokazivaju kako to izgleda, koji daju određenu, određenu vrijednost, koji nose određenu preporuku, recimo preporuka se može staviti u takvu kampanju, tako da vas ljudi često, često, često gledaju bez ozbiljnih poziva na akciju i definitivno ne bi se igrao sa send message, nego sa lead gen reglamom, jer ćete dobiti poziv. Neko će, ko je poslao poruku, će reći koliko košta taj set i toliko. Međutim, ta ista osoba za 3, 6 mjeseci, 9 mjeseci, može preuzeti iz kampanje nekakav kupon i doći kupiti, pokloniti nekakav kupon ili neku priču napraviti. To je sad već uh, ozbiljnija marketing strategija dugoročna, ali za početak uh, definitivno te tri kampanje, ukoliko tražite distributere, podijelite kampanje acetove po regijama i pokažite njima zašto bi se oni surađivali s vama. Eto, ja mislim da bi to onoliko koliko mogu ja izgovoriti ovdje, imao bi ja puno pričati o tome, pošto je ovo ozbiljna stranica, ozbiljna web, imaju još tri stranice sa različitim brendovima, imaju poseban brend uh, za premium automobile, što je opet super stvar, tako da ima se tu šta izgovoriti, ali u ovoj varijanti uh, toliko bi radio, toliko bi pokazao, uh, toliko bi i pričao o ovom projektu, ako vas zanima kako bi mi to napravili, imamo test ponudu u tri opcije gdje mi prikažemo, pokažemo, izradimo strategiju, napravimo kampanje, napravimo automatizaciju ovisno od od opcije koje imate, sve to skupa testiramo, optimiziramo, prilagodimo, dokažemo da rade, snimimo proces i isporučivamo to da možete nastaviti sami dalje raditi, a dobijete pristup Marketing Classroomu, kako bi ostali up to date sa svim onim ostalim što se dešava. Eto, toliko od mene, ako koga zanima istova ova priča, ispod će biti link, kliknite na link i prijavite se da probamo i za vas napraviti nešto.